višestruki pobednik Grbačke koride. Imali smo ga priliku vidjeti kako odnosi titulu najboljeg upravo ovdje. Da li će i ove godine biti tako, publiko? Ajmo jako! Najmlađi su mi najglasniji. Ajmo jako, Medunja ili Roki? Ko nosi pobjedu? Ajmo jako, jako! Bravo, bravo! Jebaga! Još nije gotovo! Okrenu mu, brat. Iskusan je. Da? Aj, Boris, ej! Iskusni. Ajmo, publiko, još malo, ko će biti pobjednik ove borbe? Čuju vas. Osjećaju vašu podršku, to da znate. Ajmo publiko! Jako! Još nije gotovo. Još nije gotovo. Evo čekam informaciju. Vlasnik Rokija Kričković Stevo, vlasnik Medonje Galić Milan. Thank you.
Utači zeću. Hajmo Vedo! Ja vjerujem da nije, ali... Hajmo Vedo! Hajmo Vedo! Okay,